Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Otvoreni studio. Da svako dijete dobije hranjivi dnevni obrok na mjestu obrazovanja cilj je inicijative Marini obroci, a koja je dobro poznata i u Osijeku gdje svake subote prikupljaju pomoć ispred Kapucinske crkve. Ove nedjelje organiziraju i humanitarni koncert u Tvrđi. Više o inicijativi i koncertu reći će nam naše današnje gošće Jasmina Rašković, vjeroučiteljica u osnovnoj školi Franje Krežme Osijek. Dobar dan, dobar dan. I Vesna Coufal-Ljajić, profesorica solo pjevanja u glazbenoj školi Franje Kuhača u Osijeku. Dobar dan. I dobro nam došle. Hvala na pozivu. U svakom slučaju, evo, humanitarna akcija, humanitarni koncert koji se održava u Tvrđi ove nedjelje u crkvi Uzvišenja Svetoga križa. Što možemo očekivati? Pa, možemo očekivati napokon koncert. Ja to kažem tako zato što je to prošle godine planirano pa se zbog ovih neprilika ili prilika u kojima se nalazimo to odgodilo, pa smo imali još jedan termin pa se odgodilo. Evo sad kažu treća sreća. U nedjelju, da, 17. će biti u 18:45 je koncert na kojem pjeva zbor Josipa Radnika. I kao njihova gošća i stalna gošća pjevam ja na tom koncertu. Te će nam se priključiti ove godine i učenici osnovne škole Franjo Krežma. Evo, tu je kolegica koja će predstaviti svoje mlade glumce. Radi se o scenskoj igri, o mladim glumcima iz osnovne škole Franje Krežme. Točno, radi se o scenskoj igri pod nazivom Samo 132 kune. Dakle, učenici 4. B razreda osnovne škole Franje Krežme nastupit će kao iznenađenje, istina prva točka. To im je i prvi nastup. Scenska igra Samo 132 kune osmišljena je na način da djeca, glumci animiraju, dakle, ili bolje rečeno motiviraju učenike naše škole za projekt Mala djela, velika razlika. Kolegica Ksenija Vilić i ja osmislili smo zajedno s našim učenicima ovu scensku igru i dođite, iznenađenje pa ne smijem puno pričati. Možda sam htio reći, ne želimo sve odati o tom iznenađenju, želimo još nešto. I ono što sad znaju gosti, odnosno naši gledatelji, da će biti iznenađenje, nadamo se da neće nikome proširiti, ali zapravo jedna točka je, rekli ste, samo 132 kune, jer radi se o humanitarnom koncertu, o humanitarnoj predstavi vezano uz Marine obroke, kažem, koji su nam poznati. Ja bi se sad malo nadovezala o Marinim obrocima. Marini obroci su zaživjeli u Hrvatskoj krajem 2012. godine. U stvari, ja sam tad prvi put vidjela ovaj dokumentarni film. Meni je to bilo strašno. Ja se uvijek naježim kad vidim kako negdje djeca preživljavaju, neću reći žive. I odmah čim sam vidjela štand sam se uključila i već 2013. sam imala prvi koncert za njih i od tad stalno surađujemo. Podupirem ih, tražim nove ljude, nove puteve. Evo, kao što je kolegica rekla, postoje razni načini da se pomogne. U ovom trenutku Marini obroci hrane preko 2 milijuna djece u svijetu, mislim negdje 2.056.000. Od mnogobrojnih kuhinja Hrvatska ima svoje 21 kuhinju. To nije malo i hranimo 16.000 djece. Dakle, evo što smo rekli koliko je to novaca za jedno dijete koje jede godinu dana. Prošle nedjelje je časne sestre koje se uglavnom najviše bave tom djecom, uz njihove roditelje, to moram reći, su osmislile dan kaše. Dan kaše. Kaša je njihovo jelo, a čini ju kukuruz, čini ju soja, vitamini i minerali. Iznimno, u nekim zemljama gdje je blizu more ili jezero, djeca dobiju ribu, grah, rižu. Tako da za pojmove naše djece, mislim, oni ne razumiju uopće o čemu se to radi i baš mi je drago da se aktiviraju i u osnovnim školama, da se tu osvijeste djeca da danas život nije jednostavan negdje. Jel? Nije nikome, ali pogotovo u tim predjelima. Tako da evo, kažem, 10.10. je dan kaše, njihov obrok, jel? Da, potrebno je senzualizirati, senzibilizirati naravno i djecu o tom sve prisutnom problemu. Već smo mi o tome pričali. Jako puno rade djeca u Velikoj Britaniji. Čak je bio slučaj dječaka koji je skupio veliki novac, proslijedio dalje. Dakle, evo radimo na tome da svijest o
toj neimaštini. U stvari ovo što smo rekli, višestruko se rješava problem. Znači mi ne skupljamo novce pa ih nosi netko. Sav novac se šalje uz minimalne troškove, dakle da bi cijela zajednica i posadila taj kukuruz, da bi ga ubrali. I često vidimo na tim dokumentarnim filmovima gdje njihove majke u onim ogromnim kotlovima to i miješaju. Dakle, one brinu, a u ostalom, ne znam koliko je javnost upoznata, krenulo se tako da su djecu skupljali sa ulice. Dakle, djeca su dobila obrok, ali je uvijek bio idu u školu. Tako da je to jedno veliko djelo iz srca. Mislim da smo svi tu povezani. Marini obroci Osijeka sljedeće godine slave 10 godina i planiramo jedan veliki koncert, humanitarni naravno, i pokušat ćemo i samog osnivača, ukoliko bude mogao doći u Osijek. To ćemo svakako pozvati, naravno da nam najavite. Kao i uvijek što nas pratite. Hvala vam. Upravo to, za humanitarne akcije, naravno uvijek. Gospođo Rašković, vi ste se uključili baš sa vašom djecom, vi ste vjeroučiteljica u osnovnoj školi i uključili ste se s vašom djecom u ovaj projekt. Kada ste prvi put čuli uopće za Marijine obroke? Prvi puta sam čula za Marijine obroke 2018. godine. Čula sam da postoji projekt Ruksak i odmah sam nekako znala da je to baš projekt u kojem želim sudjelovati zajedno sa svojim učenicima, sa djecom iz škole. Kao što znate, vjerojatno u tom projektu bilo je određeno u tom ruksaku koji će roditelji zajedno sa svojom djecom donirati, što treba sadržavati taj ruksak. Znači, treba je sadržavati osnovne potrepštine za školu, za higijenu. Djeca u našoj školi zajedno sa roditeljima su se sjajno uključili. Gledajte, mi smo recimo mala škola od 300 učenika otprilike. Prikupili smo te godine 204 ruksaka. Pa sad ako gledate da imamo i braće i sestre, znači da je jedna obitelj donirala jedan ruksak za dijete. To je bilo sjajno. Onaj hol škole bio prepun ruksaka. Djeca su svakodnevno dolazila i taj osmijeh na njihovom licu, to je u stvari nešto neprocjenjivo. Znači oni daruju, a kao što znate, uvijek je lijepo darivati druge. Svi su se uključili, bilo je predivno. I uvijek kad se sjetim tog projekta, jednostavno mi smo živjeli za taj dan kada će stići ruksak kod nekog malog djeteta koji će svojim ručicama dobiti tu sreću koju je na neki način možda i naš višak, možda, ali željeli smo dati. Tako da je to prva godina i baš je bio sjajan projekt. Da, darivanje već stvara osmijeh na licu, a naravno i oni kojima je to darivano i kojima je to preko potrebno također onda imaju taj osmijeh. Osmijeh je darivajući, jel tako, punimo srce, svoje srce punimo. Tako da, sjajan projekt. Ruksak je bio odličan projekt. Svakako i drago nam je što je toliki i odaziv bio. Kad već govorimo o odazivu i načinu pomaganja, na koji način sve možemo pomoći Marijinim obrocima? Jel postoji mogućnost volontiranja ili... Naravno, to je to uvijek i što više. Mislim, bilo bi dobro da se još mladih ljudi uključi. Mi imamo štand svake subote, može se vidjeti na početku Kapucinske ulice. Jer ja smatram, a postoji ta jedna izreka, znači nešto mi darivamo druge. Kroz darivanje drugih darivamo sebe. Upravo. To je najljepše. Jel? Tako da, evo, ja ovim putem pozivam sve zainteresirane, bez obzira na godine, uvijek su dobrodošli. Toga nikad dovoljno. Gdje se kome mogu obratiti? Znate šta, samo se kao i sama. Vidjela sam štand i prišla sam, rekla sam ja sam ta i ta. Ja bih jako voljela raditi za vas. I to je dovoljno. A uvijek se nađe načina. Evo, sad bio i sjećam se taj projekt Ruksak, pa su bili i projekt tenisice. Bilo je, mislim, razne. Čak i sama djeca se znaju domisliti što bi moglo. Dakle, sve je dobro došlo. Tako da, evo, nek mašta radi. Svaka nove ideje. Da, svakako. Da. Zanimljiv je i podatak, najviše djece se pomaže zapravo u Africi, ali je zanimljiv podatak i da ima čak i u Europi isto. Ima, djece nažalost. koje nemaju čast školovati se i mogućnost ili toplog obroka za vrijeme školovanja
između Nažalost. ostalog Rumunjska. Jel? Da, da. Ovako, postoje dvije knjige. Prva knjiga koja se zove Baraka od $1.000.000. Mislim, Baraka, tko je čitao tu knjigu, radi se o jednoj zaista baraci u kojoj je su i početi Marini obroci. Znači, često su ljudi skloni kad krenu neke projekte, onda se grade velike zgrade od mramora, stakla i tako dalje. Međutim, to je zaista ostalo u toj baraci. I ljudi to je bilo u početku Domovinskog rata. I oni su jako puno pomagali Hrvatsku i Bosnu hranom, odjećom i tako. Dakle, i onda je krenulo. Sam osnivač ljudi su dolazili i u Afriku i onda su vidjeli da jedna i njihova ratna stanja i ta napuštena djeca i te silne nesreće oko njih, tako da stvorila se ideja o stvaranju Marijinih obroka i tako je sve krenulo. Znači, to je negdje početkom 90-ih i evo traje do to se širi. Rekli ste i Europa i Južna Amerika. Mislim, nažalost, takve stvari ne moramo puno tražiti povećalom da bi ih našli. One se često same nude i evo, dobra djela nikad nažalost, dovoljno. neimaština je sve prisutan problem u svakom kontinentu, u svakoj i državi svijeta na kraju krajeva. Ne postoji kutak. Da, niko nije od toga pošteđen. No ono što nas još zanima, odnosno što je važno, je li ta neimaština sada u zadnjih 1,5 dana posebno izražena, kako stojimo sa donacijama, jer neimaština se proširila i na mnoge druge stanovnike koji prije ove krize nisu možda bili pogođeni, jer se onda promijenio neki odnos prema donacijama ili to i dalje ide? Donacije su stalne. Ne možemo reći da to ne postoji. Ja se sad opet moram vratiti unatrag, nešto reći. Uz ovu knjigu postoji i dokumentarni film. Dakle, kako su skupljali djecu po ulici, po smetlištima. To je najgore. Nema i najmanje ih je na ulici. Dakle, gdje su i snifali, ljepila, otpad, Tako da na taj način su preživljavali. Dakle, onda je njihovo uključivanje u projekt obrazovanja, gdje smo vidjeli napuštenu djecu, gdje starija braća, sestre brinu o mlađima. Dakle, onda je došao nakon izvjesnog vremena drugi film gdje smo vidjeli što se dogodilo s tom djecom. Dakle, to je jedan neopisiv osjećaj kad vi vidite da su ta napuštena dječica sada mladi ljudi koji su naravno i dalje, oni su angažirani sada. Sad se stvaraju i sela u kojima oni žive. Malo su pristojniji uvjeti u odnosu na njihovo podneblje. Mislim, u tom stilu je. I oni su se školovali. Dakle, vi smo kao malu djecu vidjeli gdje jedna je djevojčica rekla da želi biti medicinska sestra, pa jedan je želio biti liječnik, pa jedan je htio baviti se informatikom. Uglavnom, oni su uspjeli i vuku tu drugu djecu. Znači, poruka je samo treba biti uporan. I naravno, teško je brinuti o toj djeci jer oni imaju sasvim neke druge. Oni su odavno napušteni, često bez roditelja. Znači, oni žive na ulici, odgaja ih ulica, smetlište, preživljavaju ispod kartonskih kutija, plastike. Mislim, to se ne da opisati. Ali to sve ima itekako smisla i to je prekrasno kad vi vidite nakon izvjesnog broja godina da su ta djeca postali mladi, samosvjesni ljudi koji su uspjeli i koji sad zajedno šire tu poruku i uopće taj odnos prema toj djeci, prema koliko je važno i koliko ima dubokog smisla u svemu što se radi u Marijinim obrocima. Na puno razina, da. Važno je osobama koje su u nekom beznađu dati primjer da ipak može biti bolje. Da, i oni su najbolji primjer toga. Zaista, evo, ja sam postavila jedno pitanje. Bože, pa ja bih tako voljela vidjeti što je s onom. Bila jedna curica koja je imala 2 mala brata. I ovaj najmlađi čak nije bio niti za školu, ali oni nisu imali kud s njima. Ona je njega nosila, doslovno ga je nosila. I to su odrasli mladi ljudi koji su sad uspješni. Tako da eto, evo, nema ljepšeg. To nam je drago čuti. Da je najveća nagrada za... Pa je, znate šta, ljudi nekad misle koji humanitarni svega ima u današnjem svijetu. Ljudi su skloni raznim malverzacijama, ali zaista Marijini obroci su jedna otvorena knjiga iz koje se zaista može iščitati sve što se radi. I sva postignuća uostalom.
I sami ste rekli, to je vrlo emocionalan posao, gospođo Rašković, u radu sa djecom i u kontekstu Marijinih obroka. Što se djece najviše dojmi u tome? Gledajte, djeca su divna, djeca su uvijek predivna, a kad pričamo o Marijinim obrocima, kad smo se uključili u projekt Mala djela, velika razlika, djeca pokazuju emocije, njima je žao. Njima je žao djece, posebno djevojčica, moram priznati. Žao im je kad čuju da mnoge djevojčice, da nema Marijinih obroka, zapravo nikad ne bi ni išle u školu. Upravo taj hrana, znači taj topli obrok, to je ono što će im osigurati i školovanje, a poslije znate i sami sa školovanjem što sve dobivaju. Dojmi ih se posebno kada čuju da ima djece koji možda i cijeli tjedan nisu ništa jeli i uvijek pitaju kako je to moguće. Priznajem, i sama se to pitam. Da, baš sam htio pitati jer nama je to nepojmljivo u uvjetima u kojima živimo i mogu li onda djeca stvarno razumjeti razmjere te neimaštine? Djeca razumiju na svoj način, razumiju onako kako mi to odrasli možda i ne možemo percipirati sebi kako oni razumiju. Jednostavno oni se pitaju kako je moguće da dijete koje je dobilo malo hrane u školi, znači to ne govorimo o velikim količinama, od to malo hrane kad čuju da djeca neka čuvaju hranu i nose je kući i dijele sa bratom, sa sestrom, sa ocem, sa majkom. I to potiče naravno kod njih jedan osjećaj da žele se uključiti. Iako im je emocionalno kad razmišljaju uvjetima u kojima djeca žive i rade i kad uspiju u životu, onda budu jako sretni i ponekad i pljeskaju od sreće. Pitaju se pa kako je to vjeroučiteljice moguće, uspjeli su. Znači iz te male sobice gdje gledamo su samo zidovi, sa tom možemo reći šakom hrane, to je male su količine, uspjeli su u životu i djevojčica Veronika kada je dobila diplomu, onako stvarno budu jako sretni. To je jako lijepo i da su djeca stvarno sa srcem u tome i nadamo se da će onda iz njih izrasti onda i osobe koje će dalje naravno pomagati u ovakvim akcijama. Pa da, zato smo i osmislili tu akciju. Upravo dolaze dani kruha i onda smo mislili na satima razrednika. Razrednici će isto razgovarati o Marijinim obrocima, pojasnit će malo što su to Marijini obroci. Svako će se uključiti, svako dijete, svaki roditelj onoliko koliko može. Znači i minimalno je dovoljno. Ako nikako možemo se uključiti molitvom, uvijek možemo moliti za tu djecu. Znači cilj je uključiti se na bilo koji način. A upravo scenskom igrom samo 132 kune mi ćemo motivirati djecu da se uključe na svoj način. Roditelji, razrednici, kolege, svi na bilo koji način. Odlično. Scenska igra naravno još jednom podsjećamo da će biti u sklopu humanitarnog koncerta u crkvi Uzvišenja Svetog križa u Tvrđi ove nedjelje u 18 sati i 45 minuta. Evo, za kraj naše emisije imali još neka poruka koju Marijini obroci šalju našim gledateljima? Ja bih samo dodala još jednom, samo 132 kune je dovoljno da jedno dijete jede godinu dana i školuje se. Evo, to bi bila moja završna misao. A onda malo kad izvrtite film, onda čovjek shvaća koliko je to malo, a nekome je do neba. Da, čak je jedan učenik u mojoj školi izračunao koliko godina školska ima nastavnih dana, pa je podijelio te 132 kune, pa je on došao do računice 67 lipa je jedan obrok za jedno dijete, za jedan dan. Mislim da je to dovoljno. Pola godine štedimo i možemo jednom djetetu osigurati jedan obrok, odnosno dnevno, godišnje. To je zapravo nevjerojatan podatak, ali možda važan baš napomenuti kako bi se više ljudi uključilo. Da, evo, to je to. Dakle, 132 kune nam vrlo brzo istoče iz džepa. Odete kupiti par namirnica i to je to. A kad uzmete da je to novac sa kojim jedno dijete jede godinu dana, onda je svaki komentar suvišan. Samo otvoriti srce i to je to. Mislim da je to lijepa poruka za kraj, da svi trebamo otvoriti srce. Stoga hvala vam puno što ste došli otvorenog srca, predstavili humanitarni koncert i vaš pokret, odnosno Marijine obroke. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala vama. Hvala vama.
Poštovani gledatelji, došli smo do kraja naše današnje emisije Otvorenog studija koji naravno možete pratiti i sutra u 16 sati i 30 minuta. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.